Poštovani gledatelji, ja sam Mirjam Petretić i gledate Vijesti Mreže TV. Školsko zvono označilo je početak nove školske godine u cijeloj Hrvatskoj. Nema više dugih odmaranja za učenike jer počinje vrijeme učenja. Prvi čovjek Hrvatske metropole posjetio je učenike Srednje prirodoslovne škole Vladimira Preloga. U povodu prvog školskog dana gradonačelnik Milan Bandić sa suradnicima je posjetio srednjoškolce prirodoslovne škole Vladimira Preloga. Zagrebački učenici srednjih i osnovnih škola dobili su od grada besplatne knjige. Danas je 100.000 zagrebačkih učenika osnovnih i srednjih škola krenulo na nastavu. Kao što je rečeno, sve njih će dočekati udžbenici na klupama, na što smo posebno ponosni. Upisali smo 10 prvih razreda sa 261 učenikom. Vidjeli ste svi veselje u dvorani, a moramo se zahvaliti gradonačelniku i gradu Zagrebu na besplatnim udžbenicima koji smo prvi uveli u Hrvatskoj, da tako da svi učenici bez brige su danas došli na nastavu i bez trke po gradu i po knjižarama. Škola je potpuno spremna, imali smo radova koji je vodio Gradski ured za obrazovanje, kulturu i sport. Gradonačelnik je najavio kako će prirodoslovna škola Vladimira Preloga dobiti solarni krov. Veselit će me još više da ćemo uskoro staviti solarni krov. Još će me veseliti više da naš ured za energetsku učinkovitost radi prijedlog projekta obnove fasade ove škole, da štedimo energiju. A najviše će me veseliti za 2 godine kada dogradimo još aneks i stvorimo preduvjete da ovdje se krene sa jednom smjenom. Uzbuđenje o početku nove školske godine nisu skrivali ni učenici. Pa moram priznati, zbilja sam uzbuđen. Ovo je škola koju sam jako dugo htio ići od kad sam pročitao njoj na internetu i zbilja mi je drago što sam sad ovdje, jako sam zadovoljan. Čula sam da je dobra, imala sam ocjene za nju i znam da ću naučit dosta. Čuo sam, sportaš sam, treniram nogomet i čuo sam da ovdje poštuju sportaše. Od nove škole i od školske godine očekuju mnogo znanja. Očekujem da ću jako puno naučiti o nekim životnim stvarima koje će mi pomoći da uspijem u životu i da steknem jako puno prijatelja. Očekujem da ću naučiti puno stvari i da ću imati prijatelje i će biti dobro. Nova školska godina je počela. Učenicima ne preostaje ništa drugo nego da počnu grijati školske klupe. Prvi čovjek grada poručio im je da svima želi puno uspjeha u svladanju novih zadaća. Razloga za veselje zasigurno imaju stanovnici Novske. S radom je počela katolička osnovna škola, čija je prva generacija učenika, točnije njih 13, krenulo u tu novu odgojno-obrazovnu ustanovu. Na području Sisačko-moslavačke županije i to u Novskoj s radom je počela prva katolička škola, čiji je osnivač Požeška biskupija. To je ujedno i 7. katolička osnovna škola na području cijele Hrvatske. Katolička škola, ponavljam to uvijek, nije neka ideološka škola u Hrvatskoj, nego je redovita građanska škola, ali sa naglašenom odgojnom dimenzijom, sa sustavom vrijednosti koji smo naučili u Evanđelju. Pokušavamo neki lanac organizirati odgojno-obrazovni u Hrvatskoj, kad kažem nastojimo, mislim na Katoličku crkvu, od dječjih vrtića preko osnovnih škola, srednjih škola i onda do Katoličkog sveučilišta. I to je, reći ću, dragocjeno služenje Katoličke crkve. Moja poruka je da bude sretno i blagoslovljeno i da zaista u školu prihvate kao svoju zajednicu, kao mjesto odrastanja, mjesto odgoja i mjesto gdje će oni postati evo ono što jesu, ljudi, čovjek, bolji ljudi i kršćani vjernici. Prvi razred katoličke škole u Novskoj pohađat će 13 učenika. Bila je ta prva generacija, pa smo malo bi ne bi kao za promjenu odlučili, rekao ajde kao budemo malo probali da vidimo kako će to ići. Nadamo se, imamo povjerenja u to sve i mislim da će to biti dobro. Imamo puno povjerenje u učiteljice, u ravnateljicu, u cijeli taj sustav. Htjeli smo djeci pružiti nekakve nove mogućnosti. Nadamo se da ćemo svi skupa zajedno surađivati, da će nam biti lijepo. Inače, otvorenjem ove škole postepeno će se rasteretiti sadašnja osnovna škola, istaknuo je gradonačelnik Novske Marin Piletić. Od 2010. grad Novska intenzivno traži rješenje kako rasteretiti postojeću osnovnu školu koja djeluje u Novskoj s više od 1000 đaka. S obzirom da Ministarstvo obrazovanja nije našlo sluha, odlučili smo i evo na kraju je ispalo da je to bilo puno bolje i kvalitetnije rješenje potražiti partnera u Požeškoj biskupiji. Prvog radnog dana u novoj školi bilo iznimno svečano, gdje su nazočili brojni gosti. Osim Požeškog biskupa Antuna Škvorčevića i gradonačelnika Marina Piletića,
Svečanost je nazočio i sisačko-moslavački župan koji je istaknuo kakva je situacija u toj županiji ove školske godine s brojem prvašića. Nažalost, ni podaci u našoj županiji nisu puno bolji što se tiče upisa u prvi razred. Prošle godine upisano je bilo 1504 djece, a ove godine kod nas je upisano u sve prve razrede 1302, dakle 202 djece manje odnosno na prošlu godinu. To je poražavajući podatak. Iako je katolička škola u Novskoj prva takva škola na području Sisačko-moslavačke županije, župan Žinić istaknuo je kako vjeruje da će se takva ideja provesti u nekim drugim sredinama na području županije. Na najudaljenijem mjestu od središta Sisačko-moslavačke županije u Dvoru, župan Ivo Žinić pozdravio učenike u istoimenoj osnovnoj školi i poželio im uspjeh u novoj školskoj godini i posebice prvašićima. Napomenuo je kako u obrazovanje treba što više ulagati, a samim time i u općinu Dvor i u osnovnu školu. Ovdje ima talentiranih učenika, da ima djece koja su ravnopravna i svim ostalim učenicima na području naše županije. S te strane, evo, moj dolazak i poruka da ćemo voditi brigu, da stvorimo kvalitetne uvjete ovdje u Dvoru za školovanje, za edukaciju djece kako bi evo, imali kasnije jednu generaciju koja će moći preuzeti određene odgovornosti i vratiti se i živjeti ovdje u Dvoru. Ali svakako evo i poruka roditeljima i nastavnicima da još više sa većim elanom vode brigu ovdje o djeci i evo, želio bi da imamo sljedeće godine veći broj učenika ovdje bez obzira što je ove godine u ovu školu upisan jednaki broj kao i prošle godine. S prvim danom školske godine u Bjelovaru je zaživio projekt Bjelovarski doručak. Riječ je o prvom takvom projektu u Hrvatskoj kojim se učenicima u školskim kuhinjama servira isključivo hrana proizvedena na lokalnim poljoprivrednim gospodarstvima. Kako bi pomogao domaćim obiteljskim poljoprivrednim gospodarstvima, a polaznicima vrtića i škola omogućio kvalitetan obrok, grad Bjelovar pokrenuo je projekt Bjelovarski doručak. Zahvaljujući tom projektu, učenici i vrtićarci svakog dana na svojim stolovima imaju izbor od 30 svježih domaćih proizvoda. Okupili smo preko 30 naših domaćih vlastitih snaga, onih koji su još ostali živi, koji su još uvijek imaju nekakvu vjeru u bjelovarsku poljoprivredu, i vjeru uopće da se može opstati na selu i da možete imati zdrav proizvod koji je konkurentan i koji može biti plasiran bilo gdje, a ono što je najvažnije, na stolove naše djece. Educirali smo naše poljoprivredne proizvođače o važnosti udruživanja danas sutra i u proizvođačku organizaciju. Dakle, cilj, bit poljoprivrednih gospodarstava, malih poljoprivrednih gospodarstava, upravo je to da ne proizvode svi sve. Netko proizvodi rajčicu, netko proizvodi papriku, netko proizvodi luk, netko šljivu, netko mrkvu. Dakle, ali kad se oni ujedine, onda dobivamo jednu cjelinu s kojom možemo zajednički nastupati i biti konkurentni, pa ja bih rekao prema svima. Zadovoljni su ovim projektom i ravnatelji gradskih škola i vrtića. Za 550 učenika koji se hrane u školskoj kuhinji, a to je jako puno, to je otprilike 70% učenika moje škole, ovo će biti dragocjen korak prema naprijed, bit će to zdraviji i kvalitetniji obroci jer je namjera samoga projekta od samoga početka bila smanjiti put od polja do stola. Kvaliteta je neupitna, kvaliteta se značajno još podigla, iako smo mi i prije nabavljali s ovog područja i trudili se da to bude hrana koja je iz našeg kraja. Sada nam je još, zahvaljujući vama, dostupna hrana za koju nismo ni znali da ju možemo dobiti. Grad Bjelovar prvi u Hrvatskoj provodi ovaj projekt. Nadanja su stoga kako će i druge jedinice lokalne samouprave prihvatiti bjelovarsku ideju, poručio je gradonačelnik Hrebak i najavio kako će se u 2018. godini povećati proračunska izdvajanja za podizanje standarda u bjelovarskim školama. Slijedi pregled kratkih vijesti. Ministarstvo znanosti i obrazovanja odobrilo je gradu Kutini sufinanciranje 27 pomoćnika u nastavi za 27 učenika, i to za sljedeće 4 godine.
Tu subvenciju grad Kutina je uspio ostvariti temeljem projekta Učimo zajedno, kojeg su zajednički prijavili grad Kutina i Razvojna agencija MRAV. Odobravanjem tog projekta Kutina je osigurala 92% potrebnog novca za financiranje pomoćnika u nastavi, i to za sljedeće 4 godine. Točnije zaključno sa školskom godinom 2020. i 2021. Projekt je financiran bespovratnim sredstvima iz europskih fondova, a vrijednost mu je 4,5 milijuna kuna. Započela je sanacija kolnika na dijelu Trnjanske ceste s križanjem ulicom grada Vukovara u Zagrebu. Radovi bi trebali trajati oko 10 dana. Cesta je u vrlo lošem stanju i nužna je obnova. Negdje na dužini od 400 metara ili na površini od 4400 kvadrata saniramo kompletno kolnike, rubnjake, ivičnjake, pločnjake, čak u jednom dijelu vadimo stare šine od vlaka. Rok, predviđamo rokove negdje 10 dana, a vrijednost radova je negdje oko 950 tisuća kuna. Cesta je dotrajala i treba to napraviti kako Bog zapovijeda. Uspješno je završena certifikacija javne vatrogasne postrojbe Bjelovar, dobivenom potvrdom usklađenosti po najvišim standardima poslovanja i kvalitetnom pružanju usluge. Poboljšat će se, kako poručuju iste vatrogasne postrojbe, rad i djelovanje same organizacije. Javna vatrogasna postrojba grada Bjelovara poznata je po efikasnom, brzom i kvalitetnom djelovanju. Usklađenost s najvišim standardima poslovanja i kvaliteta pružanja usluge potvrđena je i dobivanjem certifikata ISO 9001-2015, koji će, kako poručuju iz te vatrogasne postrojbe, dodatno poboljšati rad i djelovanje organizacije. Ovaj certifikat je potvrda trajne opredjeljenosti javne vatrogasne postrojbe grada Bjelovara ka ispunjavanju ciljeva i politike kvalitete, u prvom redu ispunjavanju potrebe i očekivanja svih zainteresiranih strana. Ovakvi moderni sustavi upravljanja kvalitetom daju okvir za uspostavu, održavanje i poboljšavanje svih procesa u organizaciji, a posebno valja naglasiti da su zadnjim izmjenama norme uvedeni brojni zahtjevi čijim se ispunjavanjem dostižu najviše organizacijski standardi, na primjer kontekst organizacije, zainteresirane strane, upravljanje rizicima, znanje organizacije itd. Sa čim smo, po našem saznanju, prvi u Republici Hrvatskoj. Podržavam ono što je prvo, da u nečem budemo prvi u Republici Hrvatskoj ili među prvima u Republici Hrvatskoj. Vi ste upravo u ovom podizanju standarda, kvalitete, razine, dizanja opreme, sustava kompletnog javne vatrogasne postrojbe grada Bjelovara to uspjeli učiniti. Tom prilikom vam se zahvaljujem i od sveg srca čestitam, jer znam da će upravo sa ovakvim jednim postignućem najviše profitirati građani grada Bjelovara. Grad Bjelovar i financijski pomaže rad postrojbe. Uz redovita sredstva, ove se godine sa 700 tisuća kuna pomoglo servisiranje vatrogasnih ljestvi. Mi u ovom rebalansu proračuna nećemo ići u nabavku vozila, međutim već izradom proračuna u dogovoru sa pročelnikom za 2018. odmah u prvoj polovici prvoj kvartalu te godine ići ćemo u nabavku još jednog dodatnog navalnog vozila. Izuzetno mi je drago i što sa ovim certifikatom vi još dodatno vam se otvaraju određene nove mogućnosti. Ja vas samo potičem, budući da je i naša nova politika i smjer koji smo zacrtali su europski fondovi, potencijal koji leži u njima, budite hrabri, stvarajte projekte, grad Bjelovar će stajati iza takvih svih projekata, jer europskim fondovima možemo samo dobiti sa istom količinom novca samo još više stvari. Javna vatrogasna postrojba grada Bjelovara dio je šireg sustava javne sigurnosti na području Bjelovarsko-Bilogorske županije, kojem uskoro slijedi izrada procjene rizika. Daće to odgovore na brojna pitanja koja se tiču opće sigurnosti, a saznat će se i točan kapacitet ljudstva i opreme kojim se raspolaže. Natjecanje orača Republike Hrvatske održano je u Kupinečkom Kraljevcu, gdje su se okupili najbolji orači iz različitih županija. Sudjelovalo je 15 orača natjecatelja na traktorima i 6 na konjima, koji su došli odmjeriti svoje snage i naravno pobijediti. Brojni poljoprivrednici iz cijele Hrvatske došli su u Kupinečki Kraljevac kako bi sudjelovali na natjecanju orača. Ovo je 15. natjecanje orača traktora i 6. natjecanje orača konjima. Najbolji će ići na svjetsko prvenstvo koje će se održati u Njemačkoj. Na natjecanje se ove godine nije prijavila niti jedna poljoprivrednica. No Draženka Grah, predsjednica Hrvatske udruge za organizaciju orača, prošle godine bila najspretnija i najbrža u oranju. Natječe se 30 natjecatelja u oranju sa traktorima.
15 njih u kategoriji plugova ravnjaka, 15 njih u kategoriji plugova premetnjaka, te 6 natjecitelja u oranju sa konjima. Pobjednici u kategoriji plugova premetnjaka i ravnjaka idu iduće godine na svjetsko natjecanje u oranju u Njemačkoj. Natjecanje orača održalo se pod pokroviteljstvom grada Zagreba i ministra poljoprivrede. Iskustva u oranju ima i gradonačelnik Bandić. Evo nas ovdje nakon 60 godina u Kupiničkom Kraljevcu pod pokroviteljstvom grada Zagreba i ministarstva poljoprivrede. Ja sam držao plug kad sam imao 10 godina. Ministar poljoprivrede je istaknuo kako je oranje vrlo važno za tlo. Nije nas baš vrijeme poslužilo, malo jače pada kiša, ali oranje je jedna od najbitnijih stvari kad govorimo o sektoru poljoprivrede. 8% više prinosa možemo imati u poljoprivredi ako pravilno i ispravno oremo, prema tome ovo natjecanje ima smisla. Zadovoljstvo nije skrivao ni predsjednik gradske skupštine što je prisustvovao jednom ovakvom velikom natjecanju i došao podržati orače. Drago mi je da sam na 15. natjecanju orača s traktorima i 6. natjecanju orača s konjima. Ovo me malo vratilo u moju mladost. Obzirom da ja nekad sam živio na području Velike Mlake, pa sam imao priliku i s konjima i s traktorima orati. Iako je natjecatelje u oranju i brojne posjetitelje uhvatila kiša koja nije nikomu smetala. Jedni su orali i željeli pokazati da su najbolji, a drugi su bila podrška na terenu. Tko zna, možda već sljedeće godine bude prilike da se natjecanju priključe žene i pokažu koliko one imaju snagu. U Krapini je počeo tjedan kajkavske kulture koji završava festivalom kajkavskih popevki. Kako se kroz 52 godine, koliko traje ova manifestacija, u taj tjedan uguralo jako puno događanja, ove godine su dodana i događanja ususret tjednu kajkavske kulture, a prvo od njih bilo je autokino. U Krapini je Pučko otvoreno učilište organiziralo prvi puta autokino kao manifestaciju ususret tjednu kajkavske kulture koji traje čitav ovaj tjedan. Ovo je prvi puta u povijesti da je autokino u Krapini. Mogli smo gledati filmove u autokinu samo u Zagrebu i nekim većim gradovima u Hrvatskoj. A želja je zapravo da približimo našim građanima kulturne sadržaje, pa tako i kino. Pravo kino je otvoreno u Krapini krajem prošle godine u festivalskoj dvorani nakon 11 godina pauze. U ovih nekoliko mjeseci kino je posjetilo preko 12.000 građana, gledatelja. I kultura odlaska u kino ovdje u Krapini je zaista na visokom nivou i željeli smo građanima pokloniti nešto više, jednu novu atrakciju i to je definitivno ovo autokino. Kroz tjedan kajkavske kulture pripremljen je čitav niz događanja. Pa evo, 52. puta u Krapini, tjedan kajkavske kulture i naravno kruna cijelog tjedna je festival kajkavskih popevki. Priredili smo ove godine kroz čitav tjedan niz događanja. Mislim da stvarno netko mora biti jako izbirljiv kad ne bi našao nešto za sebe. Ima tu sadržaja za one najmlađe, one malo starije. Ima zabavnih, ima kulturnih, ima izložba. Evo, Krapinu smo ove godine i malo svečarski ovako uredili, s obzirom da je ipak tjedan kajkavske kulture za Krapinu jedan poseban tjedan. Ta posebnost se očituje u životu grada na jedan specifičan način. U Krapini se vrijeme mjeri od festivala do festivala, a ne od nove godine do stare godine. I mislim da evo, spremni dočekujemo ovaj tjedan, stvarno ima puno toga što je pripremljeno. Biće također još nekih noviteta za razliku od prijašnjih godina. Imat ćemo eto i ulicu umjetnika u petak i subotu. Biće instalacije kroz park Vinski plac koji je evo prošle godine krenuo. Također gospodarski zbor se opet širi kroz cijelo šetalište Hrvatskog narodnog preporoda. Zapravo, najbolje je da ljudi sami dođu u Krapinu i istraže sva događanja koje ima za sve uzraste. Nakon što je Mreža TV u vijestima u petak 1. rujna 2017. godine prenijela izvještaj iz konferencije za novinare gradonačelnika Novske i direktorice radio postaje Novska, vezane za izvanredni otkaz ugovora o radu do sadašnje zamjenice direktorice gradskog radija, Monika Šporčić-Harak je u skladu s člankom 40 Zakona o medijima zatražila objavu ispravka informacija objavljenih u našem programu, pa demanti donosimo u cijelosti.
Pravomoćnom i ovršnom presudom Županijskog suda u Bjelovaru od 12. prosinca 2016. godine zbog nezakonitog razrješenja s mjesta direktora RPN-a u siječnju 2005. godine za vrijeme porodiljnog dopusta naloženo je tuženiku Radio Postaji Novska da tužiteljici Moniki Šporčić-Harak isplati iznos od 36.537,99 kuna zajedno sa pripadajućom zakonskom kamatom, dok je tužiteljici Moniki Šporčić-Harak naloženo da plati sudske troškove. Neistinita je tvrdnja gradonačelnika Piletića da se u presudi dosuđuje bruto iznos. U sudskom postupku sudski vještak je nedvojbeno i precizno utvrdio kako se radi o bruto iznosu od 52.617,11 kuna, a zatim je utvrđen neto iznos od 36.537,99 kuna. Također je neistinita tvrdnja gradonačelnika Piletića da sam sama sa sobom potpisala sporazum o izvršenju pravomoćne i ovršne presude Županijskog suda u Bjelovaru od 12. prosinca 2016. godine. Prilikom potpisivanja sporazuma bile su uključene službe grada Novske kao osnivača RPN-a, te je konzultirana i porezna uprava. Sporazum je u ime RPN-a potpisala odvjetnica na temelju punomoći direktorice Irene Kovačević od 2. veljače 2017. godine, koja je bila upoznata sa sadržajem sporazuma, te moj odvjetnik i ja kao stranka u postupku. S obzirom da bi ovrha ugrozila poslovanje i dovela RPN u stečaj, na zahtjev gradonačelnika Vlade Klasana pristala sam na obročnu isplatu dosuđenog iznosa u 12 mjesečnih obroka. Neistinita je tvrdnja gradonačelnika Piletića da sam osuđena za stjecanje nepripadajuće imovinske koristi i da ne mogu obavljati poslove na RPN-u. Uvjetnom kaznom po sudskoj presudi za preplaćeni PDV koji je uplaćen u državni proračun Republike Hrvatske nisam stekla nikakvu nepripadajuću imovinsku korist, niti mi je naložena zabrana obavljanja poslova na RPN-u. Unatoč tome što je raspolagao svom dokumentacijom i svim navedenim činjenicama iz mojih očitovanja od 18. i 29. kolovoza 2017. godine, gradonačelnik Piletić se odlučio na javno iznošenje neistine u svom već prepoznatljivom stilu. Naravno da će se sve navedeno dokazati pravnim putem. S poštovanjem, Monika Šporčić-Harak. Bilo je ovo sve u današnjim vijestima. Ostanite s nama, slijedi još vremenska prognoza. Želim vam ugodan ostatak dana.